susjedna BiH. Slijedno dakle predsjedavajuća borba. Kao što sam već najavio, sastavi se Velimir Beriš, član kluba Ivan Našice i Ugudalo iz grupe susjedna BiH. Ovo će biti borba po MMA pravilima, dakle slobodna borba, trajeće 5 minuta. Sudac u ringu je Dražen Vučićki iz Bizanca. Idemo da vas čujemo, nismo vas čuli dugo, da dajemo podršku našem borcu. Još jednom imamo sličnu situaciju i ova borba nije stigla do kraja.